Izvolite, ko će još postaviti pitanje? Što se tiče obrane, ajmo se vratiti na obranu. Dok smo mi ovdje, velik dio otočana na Mljetu zapravo zabrinuta je iskrcavanjem vojske i raketnih sustava velikog dometa. Znate li vi kao vrhovni zapovjednik što vojska radi na Mljetu i takav sustav? Je li riječ o nekoj vježbi, jer takav odgovor Ministarstva obrane nam još nije službeno ni ponudilo? To nisu stvari za javnost i sigurno 800 stanovnika Mljeta, ako ih ima 800, nisu zbog toga zabrinuti. Ima li razloga za zabrinutost? Nema nikakvog razloga za zabrinutost. Recite, što vojska radi dobro? Pa vojska je prisutna na Mljetu, to znate. To je jasno jer postoje radarski sustavi, ali je li se sprema neka vježba ili nešto? Eto, sve što trebate znati, znate. Sve je mirno, sve je u redu, dakle to je... A o ostalom će vas, ako nisu na spavanju, obavijestiti iz Ministarstva obrane. To im je posao, mislim, to bi trebalo raditi. Ili će to napraviti opet glavni stožer. Kad već spominjete Ministarstvo obrane, je li vrijeme da se sva ova politička svađa i ovo, da se prestane više to držati na nekoj razini folklora? Dakle, da vi i ministar sjednete da razgovarate... Samo malo, samo. Kako je ministar? Ministar obrane. Što je s premijerom i predsjednikom HDZ-a? Ja da razgovaram s ministrom obrane. Vi, ministar obrane, načelnik glavnog stožera, ministar obrane je tu ako hoće raditi, ako neće, nema ga, vidite da ga sad nema. Dakle, dok se god bude ponašao kao što se ponaša, a vidimo kako se ponaša i u jednom ministarstvu i u drugom ministarstvu, naprosto vidimo da ponovno krši te odluke te komisije, da maltretira ljude, prema tome bit će tamo gdje mu je mjesto. Dakle, s ministrom se može, ako je pristojan i normalan, ovaj nije, i on je odgovornost premijera. I to je to, pitajte Plenkovića.